Članovi udruge hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata Petrovci obilježili su 20. obljetnicu progonstva toga mjesta događajem kojeg su simbolično nazvali Put nade. Iz Petrovaca je prognano 150 mještana nakon što su srpske vojne i paravojne postrojbe zauzele selo, uslijedila su zvjerstva, ali i pljačka te useljavanje u kuće prognanih mještana. Prema riječima predsjednika udruge hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata Petrovci Andrije Krizmanića, mještani su kolonom sjećanja kroz mjesto, paljenjem svijeća, polaganjem vijenaca i molitvom za poginule i umrle hrvatske branitelje i civile Domovinskog rata evocirali uspomenu na sve poginule i umrle hrvatske branitelje s ciljem da se ne zaborave, ali i poslali poruku da se takvo što više ne smije ponoviti. Iz Petrovaca su hrvatski branitelji poručili da su utkali dio sebe u slobodu koju danas uživaju svi u Hrvatskoj, ali da nisu zadovoljni položajem hrvatskih branitelja. U okviru obilježavanja obavljen je i blagoslov obnovljenog Korpašovog križa koji za branitelje Petrovaca ima posebno značenje, jer je u njegovoj blizini tijekom Domovinskog rata ubijeno 9 hrvatskih branitelja, a organizatori su priredili i projekciju dokumentarnog filma Petrovci, to smo mi u Domu kulture.